Ya,
Možeš. Ovako. Je li se ko pita zašto je? Amo tamo sad to sunce, to je bolje. Zašto je u 6.24 potres? Zašto je u 6.24 potres? Potres. Srušio dio katedrale. Ne. 4.6. bilo je gospodino ukazanje. Zanijekali su milione svjedočanstva. Gasili su dar vjere. Palmotićeva, srce, srušija se krov. Govorim ovo u ime Boga Otca, Sina i Duha Svetoga, da ga sveti roko i sveta korona čuva mene i mog prijatelja. Koji mene sasvim slučajno ovdje naša. I naši golubi, meni trojicu. Vati kada molim, su tri. Imamo ekipu. Ima cijela ekipa. A sad da se vratimo na detalje. Znači, toliko tragova, Gospi plaći Zadar, milijuni svjedočanstava međugorskih, Bog je ostavio znak, tri potresa, još jutro svijest, još 37. Kliknite na internet značenje broja 37. Ovo je milost za cijeli svijet. Da se braća pomire, da se pazimo što nam rade bankari, da se pazimo što nam rade odvjetnici, da se naučimo kulture, ljubavi i dobrote, da budemo iskreni jedni prema drugome i da se kao braća pomirimo i tako pomireni idemo primi svetu pričast, jer 98% ih nije dobro ispovjeđeno. To je moje. Neka brojka 98 završi ovu priču i ako nisi zna jedan detalj, doček hrvatske reprezentacije, neka ostane da bilježen. Ove ruke, prijatelju, viš ove ruke. Ove ruke su blagoslovile noge Neodrića. Jel? Kad je Kreča iz Zadra, prišao sam, položio sam ruke na njegove noge, iz Međugorja sam došao i izrekao sam mu proroštvo da će biti prvi igrač svijeta. Znači, i vratit ćemo se na detalj, 600.000 ljudi, nije bilo korone. Hrvatska trobojnica, nije bilo korone. Sati prenosa, 6 sati uživo prenosa, jedino u tom trenutku, kao i ovaj vjetar. Ne, bura. Ne, ali znači, u 19.08 je spomenuto riječ jednog odabranog čovjeka koji je došao uživo. Mi su rekao, ovo može samo Bog. A na kraju, Bog je i protresa. Ne. Bog vas blagoslovija, sveti roko zaštiti kuge i sveta korona, sve nam čuvala. Hvala prijatelju. Hvala, sve najbolje. Bog vas blagoslovija. Sretno, vidimo se. Mi to mogu pogledati. A ovo ćemo biti na internetu, stavi možda, vidit ću još. Slobodno stavi, viruj mi. Slobodno stavi, jer kao i da ti pare.
Kao da je zapis. Kao da je zapis. Zanijekali su, još jedan put. Zanijekali su glavne tragove Međugorja. Glavnu ljepotu Božje ljubavi. Znači, oni odgovorni. Zanijekali su istinu. Zato, prostite za gnjavi, ali ja, griješni jedan običan vjernik sa imenom Vinko Gvozdanović. Vinko Gvozdanović, okej. Okay. Ali krsno Slavko Marija po imenu Fra Slavka Marija, koji je svjedok Međugorja. Oprostite mi ako sam bio dosta. Hvala na internetu. Isi, sve okej. Okay. Hvala na internetu što je Bog dao internet. Internet povezuje ljude. Bog je internet povezuje ljude. Ej. Evo, vrhunsko. Internet povezuje ljudi. Ka, Nokia. Nokia više ne. E, šta bilo, Nokia. Boga, eto, Boga. Vidimo se. Hvala. Pozdrav. Kako ono ime, prijatelj? Ivan Perić. Perić, je. He, Perić, je. Perić, da završemo, nije gotovo, nije gotovo. Okej. Okay. Biskupe Periću, snima gospodin Ivan Perić. Zar to još nije jedan znak? Koliko puta vam je tisuće svjedoka došlo da vam reču što znači Međugorje za svijet? Obratite se i vjerujte evanđelju. Gospodine Ivane Periću, hvala ti. Hvala tebi, vidimo se, sretno. Thank you.
malo ti pišem. Ode krovo na kutno. Je, je, ovo nema negdje. U buru prio. Je, je, čisti mozak. Ajde, ne. Imaš slučajno cigarete? A nema, ne pušim. Ništa. Pomalo. Ništa.